Dobrodošli nazad na kanal Dnevna drama. U Vili Parova sinoć je kao i svake nedjelje održana emisija Izbacivanje koju je vodila voditeljka Anđela Lakićević. Prvo mjesto sa nešto više od 46% gledalaca osvojila je Ruskinja Viktorija Voroncova. Drugo mjesto na tabeli osvojio je Igor Mičić, a iza njega sa gotovo istim brojem glasova na trećem mjestu našla se Jelena Ilić. Pred vratima vile su se našle Katarina i Slađa. Slađa je pred vratima rekla kako bi voljela da Katarina ostane u vili jer ima ljubav za koju treba da se bori. Katarina je također iskazala želju da ostane upravo zbog Igora sa kojim je izgradila vezu tokom svog boravka u 9. sezoni realitija Parovi. Produkcija na kraju otkrila tabelu i zadnje mjesto na tabeli zauzela je ipak Katarina koja se oprostila sa svim ukućanima, a posebno sa Igorom kojeg nije ispuštala iz zagrljaja do zadnjeg trenutka.